Dobro večer, poštovani gledatelji. Iz Dnevnika večeras izdvajamo. U Bosni i Hercegovini zabilježena 92 nova slučaja zaraze koronavirusom, 12 preminulih osoba. Obrtnicima i samostalnim djelatnicima u siječnju će biti uplaćeno 60 milijuna konvertibilnih maraka iz federalnog proračuna, najavio entitetski ministar razvoja poduzetništva i obrta Amir Zukić. U Bosanskom Grahovu jedinstveni ne želimo kamp za ilegalne migrante na području naše općine. Na početku dnevnika redovito epidemiološko izvješće. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrirana su samo 92 nova slučaja zaraze koronavirusom, a prijavljeno je 12 smrtnih slučajeva povezanih s njim. U navedenom razdoblju u federaciji je testirano 637 osoba, od kojih je 55 bilo pozitivno. Novi slučajevi registrirani su u svim županijama, osim u Bosansko-Podrinskoj i Herceg-Bosanskoj. U federaciji je preminulo 5 osoba iz Zapadno-Hercegovačke, Herceg-Bosanske i županije Sarajevo. U Republici Srpskoj zaraza je potvrđena kod još 14 osoba, a zabilježeno je i 7 smrtnih slučajeva povezanih sa zarazom. U distriktu Brčko nije bilo preminulih, a novozaraženih je 23. Pripadnici policijske postaje Vareš pronašli su osobe koje su na Božić oskvrnule crkvu Svete Barbare u Vareš Majdanu i otuđile novac. Počinitelji su poznati tijelima policijske uprave i to pod inicijalima A, B i drugi su učesnici. Hvala na brzoj intervenciji naše policije, objavljeno je na Facebook stranici župe. Federalni ministar razvoja poduzetništva i obrta Amir Zukić je potvrdio kako će u siječnju biti isplaćeno 60 milijuna konvertibilnih maraka za pomoć u obavljanju obrta i drugim samostalnim djelatnostima. Jedan korisnik pomoći može dobiti najviše 30.000 maraka. Koeficijent po kom će se izračunavati zavisno od prosječnog broja uposlenih i o tom u koju poresku grupu pripadaju poreski obveznici će biti 860 maraka. Tako da, evo, očekivati je dakle, da vrlo brzo ta sredstva budu na računima onih koji su dobili sredstva. To je dakle, da nekih 44.000 uposlenih je faktički podržano na ovaj način. Ono što je možda posebno važno naglasiti jeste da smo prvi put uspjeli da ovaj proces provedemo potpuno digitalno. Znači da nikakvih troškova potencijalni korisnici subvencije nisu imali, niti su imali ikakvih administrativnih predradnji na osnovu kojih bi eventualno aplicirali. Zastupnički dom federalnog parlamenta ovog je tjedna donio odluku kojom se općini Stolac dodjeljuje status grada. Protiv takve odluke bio je jedan zastupnik i to Stočanin. Što će ovo značiti za to mjesto, komentirao je načelnik općine Stjepan Bošković. Svi zastupnici u Zastupničkom domu federalnog parlamenta glasovali su da Stolac postane grad, dok je samo jedan glas bio protiv takve odluke, i to Stočanin, zastupnik nezavisnog bloka Amer Obradović. To su sitne političke duše koje svojim projektima u Stolcu 2020. godine na izborima, pa i onim prekinutim 2016. su htjeli nekim drugim sredstvima Stolac mijenjati, međutim u Stolcu ova vlast koja je u Stolcu, ona je demokratskim putem došla, znači ova vlast koja je u Stolcu od 2016. odnosno 2012. 2016. pa i 2020. godine, odnosno 2017. 2020. godine na izborima pokazuje dobiva više glasova, uvijek više glasova, znači da dobro radi i dok bude tako, ova će vlast biti u Stolcu. Ovaj prijedlog zakona trebao bi se naći sredinom siječnja iduće godine u Domu naroda. Poslije toga, evo, rok je 60 dana da mi sve akte prilagodimo, da donesemo novi ustav, odnosno novi statut grada Stolca, s kojim ćemo izmijeniti one stavke koje se tiču ustava županije, znači konstitutivnosti naroda, jezika i svega ostaloga, tako da mislim da smo, evo,
2022. godina će biti obilježena da je i grad Stolac, odnosno općina Stolac, postala grad. Stolac je bio grad i prije nego što su mnogi gradovi danas, istaknuo je načelnik. Stolac grad ima svoju povijest, svoju baštinu, pa i kulturnu baštinu, pa i spomeničku baštinu, na osnovu koje su mnogi drugi postali grad, a mi nismo do ovoga trenutka. Ja se nadam da sve ovo što imamo znamo izvalorizirati i želimo iskoristiti da uistinu budemo grad, ne samo da budemo grad poznat po kulturno-povijesnoj baštini, već da budemo jedno urbano središte, da budemo mjesto gdje će se dolaziti, da budemo jedan, ja bih rekao, turistički biser u Hercegovini. Podsjetimo kako Stolac ima 49 kulturnih dobara sa statusom nacionalnog spomenika u BiH. Ranije je utvrđeno kako ova općina ispunjava sve uvjete da se gradom proglasi kao općina koja je od posebnog povijesnog i kulturnog značaja, a u skladu sa zakonom o principima lokalne samouprave u federaciji. Više od dvije godine s vremena na vrijeme u javnost se plasira priča kako je u Bosanskom Grahovu nužno graditi migrantski prihvatni centar. Općinska vlast poručuje kako na to neće pristati, a u tomu su jednoglasni i u općinskom vijeću. Nekada svakodnevno, a nekada povremeno, migranti se kod Bosanskog Grahova pokušavaju domoći hrvatske granice. Ona je samo 5 km daleko, to je blizu. Bespuća šatora i dinare dušu su za to dala. Uz to, tu je i višegodišnji problem, to jest najava gradnje migrantskog prihvatnog centra baš u Bosanskom Grahovu. To znači ne postoje nikakvi uslovi da bi napravimo ni prihvatni, privremeni, ni trajni prihvatni centar za te migrante. Nemamo uslova. Nas je toliko malo. Njih kad bi došla mrvica, mi smo opet manjina u njima i nemamo tu slobodu koju imamo. Dalje, Grahovo je granično, pogranično mjesto, 5 km od granice. To su uslovi koji ne dozvoljavaju da se ovdje grade prihvatni centri. Ali moralo je od nekuda sa nekog službenog mjesta doći takva informacija. Nije ona mogla biti u kafani smišljena. Gledajte, znači ovdje migranti prolaze. Migranti se zadržavaju u našem Tiškovcu dole. Dole su pravili probleme, provaljivali kuće. Migrante naša policija presreće, vraća ih u migrantske centre u Lipu i dalje. Znači, iz tog dijela. Onda se pojavio u jednom momentu, se pojavila priča, ali ja zaista ne znam od koga, ne mogu ja da imenujem nikoga. Pojavila se priča da će se praviti migrantski centar u kombinatu našem. I u sticajem okolnosti u tom momentu su dolazili neki ljudi da čiste to dole. Što se poklapalo sa tom pričom, sa to, o kojoj pričam. Da li je to zaista bila inicijativa nečija ili ideja, ja zaista ne mogu to da potvrdim. Čekajte, jeste li od vlasti federacije tražili informaciju i kako o tom? Vijeće naše na jednom od prošlih sastanaka smo podnijeli zahtjev da nam se dostave te informacije. Nismo još dobili ništa. Ja sam predsjednica evo već godinu dana. Zatekla nas je u stvari zaključak prethodnog saziva vijeća da se izričito protive samoj ideji naseljavanja migranata u Bosanskom Grahovu. Mi smo sad to htjeli da podignemo na malo veći nivo, te smo usvojili i potvrdili taj isti zaključak i donijeli na novu odluku od koje očekujemo da i više vlasti reaguju i da nas podrže u toj ideji. Svi su vijećnici bili jednoglasni, jesu li njih 15? Svih 15 jednoglasno su glasali da smo protiv i trenutnog i stalnog zadržavanja migranata na teritoriji opštine Bosanskog Grahova. A općenito, kakve su vam spoznaje, koliko je njihova prohodnost u, je li to nije vjerojatno slično kao gore u Bihaću i Cazinu, ali pokušavaju prijeći? Pa znate kako, ne mogu reći tačan broj kolika je prohodnost migranata, ali i da je kao u Bihaću, naravno da nije ih, nadamo se da neće i biti, ali institucije rade na tome. Policija, granična policija su angažovani. Mi nemamo taj uvid i mi trenutno i ne vidimo migrante da prolaze kroz sam grad, a kroz šume, livade koriste puteve. Najnoviju odluku Općinskog vijeća Bosanskog Grahovo podržala su i dva vijećnika Hrvatske demokratske zajednice BiH. Tako je, jest, podržali su to da se ne izgradi centar u Bosanskom Grahovu, jer mišljenja smo kao i općinski odbor da nije dobro da se gradi ovdje. Rekli ste da je dovoljno težak život i bez toga. Ma tako je, težak je život, nemamo ni medicinsku pomoć kako treba,
prijevoz, sve tanko, evo loše skroz. Migrantska kriza trenutačno nije u fokusu BH javnosti. Zato se svi u Bosanskom Grahovu dodatno pribojavaju da neke odluke ne prođu ispod žita, bez obzira što za uspostavu prihvatnog centra za migrante prvo mora suglasnost dati lokalna zajednica. U rujnu je mjesto Rakitno u općini Posušje dobilo svoj prvi dječji vrtić. Kako je zaživio te koliko djece danas tamo boravi, donosi naša ekipa koja je jednog snježnog jutra posjetila njihove prostorije. Ljudi ovoga kraja su naviknuti na zimu. Ipak Ljujačke će čekati neka toplija vremena, a mališani, njih 40 koliko ih sveukupno boravi u vrtiću, zabavljeni su božićnim temama. A to će biti neko pismo za Svetog Nikolu ili? Tijela Božićnjaka. A želje većine Rakićana su ispunjene uz pomoć Vlade Republike Hrvatske, županije i općine, ali ponajviše inicijativi mjesne zajednice Poklečani. Nakon natječaja za privatni vrtić osigurane su prostorije unutar osnovne škole. I predsjednik mjesne zajednice Velimir Markota, zvani Velo, od Milja, već dugo ima tu ideju, preko 10 godina, i stalno je razmišljao o tome kako bi bilo dobro, dok je imao svoju djecu manju, kako bilo dobro imati vrtić u Rakitnu. Dob je od navršene jedne godine do trećeg razda devetogodišnjeg obrazovanja. Znači, naš vrtić ne nudi samo uslugu vrtićkog programa, već imamo produženi boravak za djecu koja idu u školu, a roditelji rade, oni su mali da bi ostali sami kod kuće. Kako je Rakitno u prosjeku jedno od mlađih mjesta po stanovništvu, tako nije bio problem naći i ostalo osoblje. Tri tete, sve su iz Rakitna, to je bio jedan od uvjeta mjesne zajednice, kao da svi koji rade vrtić u Rakitno, da pravo budu iz Rakitna. Kako je rad s rakitskom djecom? Va super, djeca su baš i priviknula se, mislim, trebalo je vremena, jer svima je to bilo dosta novo, ali sad je sve već došlo na svoje. Doručak, ručak i užina ne samo za djecu u vrtiću, već i dio školske, zadatak su za Antoniju. Imamo za školsku djecu tu ponuđeno za odmor hranu koju ja radim tu u kuhinji. Sve baziramo na domaćoj hrani, pošto smo tu u Rakitnu, imamo sve domaće. 80 djece imamo prijavljene na hranu. Nadamo se još većem broju, jer naša škola je dosta velika. 3, 4, sad ide, ide pata na daleki put. Pa djeca su uvijek veliki izazov, a veliki izazov je bio i otvoriti vrtić u Rakitnu. Roditelji su se odazvali, čak ima roditelja, ne znam, gdje mama ne radi, ali pak neka dijete ide, nek se malo druži s djecom ako nema kod kuće brata ili sestre. Dodatno će se urediti dvorište, a potencijalni kapacitet je 60 djece, iako se nekada u Rakitnu godišnje rađilo njih i 120. Ipak ovo mjesto uz zdrav gospodarski potencijal ima budućnost. Taj potencijal je i ovoj djeci inspiracija. S obzirom da imamo vrtići u Posušju, dole, ne znam, je stalno stadion, nogomet, parkovi, a ovdje u Rakitnu djeca baš puno pričaju o životinjama, jer puno roditelja ima životinje, balarica, traktor, put na Blidinje, jer oni baš često idu na Blidinje, i tako da je ono, svako područje ima neke svoje zanimljivosti. Prostorije dječjeg vrtića u Rakitnu nude isti sadržaj kao i prostorije te ustanove u Posušju. Sada popularni baka servis čuvanja djece ima alternativu, a njihovo veselje nam otkriva da su u dobrim rukama. Danas, drugog dana Božića, katolici širom svijeta slave blagdan Svetog Stjepana, prvomučenika. Sveti Stjepan prvi je kršćanski mučenik, bio je jedan od sedmorice đakona u počecima crkve. Znakovito je da je Katolička crkva prvi dan iza Božića blagdan Svetog Stjepana uvrstila u svoj liturgijski kalendar iz razloga što čašćenje svetaca počinje prvo čašćenjem mučenika. Posvjedočiti svoju vjeru krvlju jest najuzvišeniji oblik vjere u Isusa Krista, očitovanja vjere u Isusa Krista. Zbog toga i upravo u liturgijskom kalendaru Sveti Stjepan zauzima posebno mjesto. U nekim državama, pogotovo u zapadnoj Europi, nama susjednoj Hrvatskoj, Sveti Stjepan, dakle 26. prosinca i neradni dan. Za blagdan Svetog Stjepana veže se običaj Stjepanovog kruha koji se daje siromasima. U drugim mjestima postoje i ovaj pučki običaj.
čudan naziv Brgulja. U biti Brgulja je ono što mi poznajemo u pravoslavlju, krsna slava, međutim u Dalmaciji ne vezuje se uz pravoslavlje, nego upravo uz katoličanstvo, niti je to utjecaj pravoslavlja što su različiti radovi znanstveni dokazali, počeo se od 1912. godine na ovamo. Bilo bi u biti čašćenje sveca zaštitnika određene obitelji. Isto tako na sam dan Svetog Stjepana održavalo se takozvano koledanje, to jest zborsko pjevanje u čast Svetog Stjepana. Zatim isto tako postojali su običaji ne toliko kod nas koliko u Dalmaciji, Sjevernoj Hrvatskoj, dakle govorimo o hrvatskom narodu općenito, gdje su se pripremale različite nepodopštine šaljive po mjestima gdje se stanovalo. I isto tako u Slavoniji postoji običaj blagoslova vina na Stipandan. Nakon što Božić provode u društvu obitelji, običaj je i da vjernici na današnji dan idu u posjet rodbini, susjedima i prijateljima. Uoči Božića posjetili smo sestre Klarise u Župi Brestovsko kod Kiseljaka. Riječ je o sestrama koje život provode u klauzuri unutar svog samostana. Rijetki su trenuci kada ga mogu napustiti ili unutra nekoga primiti, no našoj su ekipi ipak dozvolili da prođe rešetke koje ih dijele od vjernika, a kako i ne bi, ipak je Sveta Klara njihova utemeljiteljica, zaštitnica televizije. Na Brestovskom kod Kiseljaka jedini je samostan sestara Klarisa u Bosni i Hercegovini. Tamo ih je sada 9. Iako ne izlaze iz svoje kuće, ta mala zajednica sestara u srcu Bosne na svoj način dočekuje Božić. Život su posvetile Bogu, a molitva je njima na prvom mjestu. Pojačali smo molitvu, što više klanjanja, razmatranja i žrtvica i mnogi se preporučuju svoje mile drage, mnogi su bolesni i tako da mi nastojimo sve to preporučiti, a u srcu nam je se bliži Božić, osjećamo radost i želimo što više prinijeti Isusu naše male žrtvice za dobro našega naroda, za dobro cijeloga svijeta. Vidimo kako je stanje, svijet je toliko malo i napet i briga i sve i ova korona, ali mi vjerujemo dragoga Boga da će On to sve odjednom otkloniti, a da ćemo mi nastojati vršiti njegovu svetu volju, pa što god bude trebamo biti spremni na volju Božju. Posebno blagdansko ozračje osjeti se u samostanu. Iščekivanje Isusova rođendana i sam blagdan sestre ispunjuju posebnom duhovnom radošću. U vrijeme adventa imaju pune ruke posla. Za potrebe cijele Vrhbosanske nadbiskupije peku hostije. Kažu ne broje, ali će i za potrebe svećenika i vjernika ovog Božića napraviti na tisuće. Nerijetko njihove hostije završe i van granica naše zemlje. Sestra Ivana pokojna i ja smo bili u kojoj je došla, ona je, ona, od 95. smo i počeli, ali samo bile su manje, ručne su bile mašine. Onda smo dobili veće i onda smo, pa ja mislim za toga 5-6 godina da smo počeli na veliko ovako. Prvo jednu mašinu, pa sve više i više, i sad od 2 mašine, tako da nas sve više proizvodnja povećavala. Ali stignemo s pomoću Božjom. Krenemo ranije pa onda da možemo stići. Sestra Klara iz domaće župe u samostanu je 35 godina. Dnevno za hostije, kaže, odvoje oko 3 sata, jer ipak njihov je život posvećen molitvi. Mole za sve ljude, za mir u svijetu. Pa mi ujutro od pola 9, malo prije, po 8.20, pola 9, do 11.15, tako, da, znači 12 kila uz ove 2 mašine, mi to nam sve vrijeme oduzme. Nekad malo ranije završimo, ali uglavnom to je. Onda dok je oblažimo, onda tek sutra dan režimo. Ljudi im dolaze svakodnevno. Očekuju pomoć od njihovih molitvi, a neki se žele zahvaliti. Doći će i ovog Božića, posjetiti sestre i pogledati njihove jaslice. Dugogodišnja je to tradicija u samostanu koju je započela pokojna sestra Ivana Šulić, po uzoru na Svetoga Franju. Malo pomalo ovdje počeli male, pa malo veće. Pokojna sestra Ivana imala je dosta ti ideja i ona je te ove kućice, kako vidite, zadužila je sestrave mlađe, pa su one to kozidale pravo, ko da je pravo zidano.
da kao... Znači sve to ručni rad. Ručni rad. I tako da to, eto, čuvamo tu uspomenu od pokojne sestre Ivane. I tako da je ta tradicija ostala i nastojima, eto, sestra sad ove godine, jer sestra Rita je napravila zdušno i tako s ljubavlju, eto, mi se radujemo i svijet dođe vidjeti. U želju da se mali Isus rodi u srcima svih vjernika, sestra Hijacinta iz samostana na Brestovskom šalje božićnu čestitku. Želim čestitati cijelom svijetu, našem narodu ovdje u BiH, da svi dožive Isusa živoga, da je prisutan u našim srcima i da ne očajavaju, neka se sjeti da je Isus uvijek s njima, sa svima nama. I želim svima sretan Božić i porođenje Isusovo. Zanimljivim izložbama povodom blagdana slobodna umjetnica Dubravka Stojanović iz Orašja godinama uveseljava svoje sugrađane. Tako je i ove godine pripremila izložbu s božićnim motivima koju je postavila ispred obiteljske kuće. Svoju blagdansku izložbu Dubravka je ove godine započela postavljanjem adventskog vijenca. Napravila je veliki panj od plastičnih boca koje je obložila skorama drveta i u njega je stavila 4 svijeće koje je palila svake adventske nedjelje, a zatim je počela postavljati i ostale božićne eksponate. Napravila sam jednu djevojčicu, isto je tijelo od boca plastičnih, a glavu sam napravila od kaširanog papira i obojala i kompletirala je. I stavila je na sanke kao na snijegu da se sanka. Zatim napravila sam Snješka i napravila sam Snješku ovaj, koja ima haljinu od jelke, koja je dekorisana i stavila je glavu i šešir, tako da je, mislim, nešto interesantno i posebno. Osim toga, imam i sliku jednu veliku, nju sam imala prije nekoliko godina, koju sam renovirala, malo obnovila, dodala neke stvari još, tako da su to od tih većih stvari. Svoje kreacije financira sama, a prilikom postavljanja eksponata pomažu joj suprug i susjeda. To nisu tako neki veliki troškovi, svake godine po nešto kupim pa to sačuvam. Dosta stvari radim od tog otpada i od tih nekakvih preuređujem te neke stvari koje imam. Nešto dobijem tako od prijatelja, od susjeda. Najveću podršku mi pruža suprug i to mogu reći, pohvaliti ga, svake godine sve više i više se angažuje i hvala Bogu, ne istjera me iz kuće kako razbacam i raširim dok to radim svoje stvari. A kad je u pitanju iznošenje tih stvari i te sitnice koje treba odraditi vani, onda mi to svake godine pomaže susjeda Manda Živković, koja je to već uhodana moja ekipa. Iako puno vremena i truda uloži u izradu svojih izložaka, ova umirovljenica kaže kako u tome uživa, a veseleju i brojni pozitivni komentari sugrađana. Drago mi je da što veći broj dođe, prođe, da vidi, da komentariše i onda mi je puno srce. Ova zanimljiva izložba bit će dostupna posjetiteljima do blagdana Sveta Tri Kralja. Gledali ste Dnevnik, hvala na pozornosti i doviđenja.